Kako predstaviti neku osobu čajem, biljem? Što ćemo reći o njoj? Za prvu osobu smo izabrali primorski vrisak. Vidiš? Majčinu dušicu i ružmarin. Kad se pomiriše ova mješavina, ona označava njegovu domovinu, tamo otkud je potekao i otkud je htio otići u svijet, ali ovo nije otišlo od njega. Ovo je bilje koje raste na njegovim planinama, brdima, koje se njemu gledaju. Vrisak, biljka koja oživljava, djeluje na dišne puteve, ono što je njemu trebalo. Ružmarin, protiv njegove melankolije. I majčina dušica, koja predstavlja majku i liječi. Iako je daleka, ali djeluje.